Krasne župnike, svećanike i ono se u čovjeku pomoli želja biti kao on, veseo, radostan, što se Bogu služi. Ministrirao sam od malena, tako da sam i od svoga djede, svoje bake, roditelja vidio da je vjera nešto veliko u životu i odlučio sam se za svećaništvo. Želio bih reći, baš sada kada ste mene prozvali za ovu emisiju, imao sam sreću što sam živio 8 km daleko od Krašića i da smo kao djeca osluškivali ili slušali govoriti starije ljude kako je za nas Hrvate Krašić mali Vatikan. Ja tada nisam shvaćao što bi to imalo biti, ali sam znao da je nešto veliko. A onda kada je 60. godine umro kardinal Stepinac, ja sam imao 11 godina i sjećam se sprovodne mise na koju sam išao, puna crkva svijeta, narod žalovao. Čuo sam tada i od mnogih ljudi koji su se uspjeli probiti, zapravo otišli su k liječniku dan prije u Krašić, pa se nisu mogli vratiti jer je prigodom Stepinčeve smrti Krašić bi blokiralo preko 600 policajca samo u civilu. Niko nije mogao ući niti izaći dok se nije s obdukcije vratio u Zagreb. Tako da su onda ljudi pričali i meni je to u meni stvaralo određeni ponos i radost što sam član Katoličke crkve u vremenu kada se doista protiv vjere puno govorio. Ajmo, reći ću vam, ja sam otišao u Sjemenište u Zagreb 1964. Tu atmosferu će možda najbolje predstaviti jedna moja susjeda koja mi je rekla: joj, Juro, a kam ti ideš, danas pope koljeju. Dakle, ubijaju svećenike, nije to baš privlačno zvanje, ali vjerujte mi, sam taj progon je prošao, šiba je pukla, ali leđa su ostala čitava. Evo, ja sada ulazim u godinu svećaništva radostan i zadovoljan što sam odabrao to zvanje. Sa velikom poštovanjem na želju naših gledatelja ću govoriti sa vama o kardinalu Alojziju Stepincu. Možda bi vas zamolio da nam
šire predstavite blaženog kardinala Alojza Stepinca? Znate, to nije lako i jednostavno u nekoliko rečenica izgovoriti sve ono što je on učinio na općem planu za crkvu katoličku kao takovu, što je učinio za kršćanstvo u svijetu, dakle sada govorim i o odnosu prema onima koji nisu u zajedništvu s katoličkom crkvom. Želio bih reći da se on uklapao jednu veliku baštinu čovječanstva, jer u vremenu njegovog života, pogotovo u razdoblju od 1935. do 1945. vi u Europi niste imali tako hrabrog čovjeka koji je zastupao ljudska i božanska prava kao Alojzije Stepinac, jer je sam njemački predstavnik u Zagrebu Gleisdorf Horstena ustvrdio bi jedan biskup s takvom odlučnošću i tako javno prosvjedovao protiv rasnih progona i nacističke ideologije, ne bi živ sišao s propovjedaonice. Rijetko ćete naći gdje kojega biskupa ili političara koji je tako otvoreno nastupao i osuđivao progone, bez obzira na vjerske, rasne ili kulturne orijentacije ljudi. Žedepeć Alojzije Stepinac se rodio u jednoj obitelji u Brezariću, u Žubekaj Krašić, vrlo jednostavnoj obitelji, ali pobožnoj, radišnoj obitelji. Bio je u Prvom svjetskom ratu kao časnik njemačko-austrijske vojske, nije mogao izbjeći taj zadatak. Ispunio ga je vrlo časno i doista je rijetko kad prošao bojišnicama, a sačuvao zdravo srce i čistu savjest. Vratio s bojišnice, nije proslijedio bogosloviju, jer je uvijek bio razmišljanja i bojao se hoće li ostvariti onaj ideal svećaništva kakav proizlazi iz Evanđelja. Začas je zastao, mislio je osnovati obitelj i sačuvanih pisama između njega i djevojke s kojom je bio kanio sklopiti kršćanski brak, doista su nadahnuće za ozbiljno razmišljanje o predbračnom i bračnom životu po načelima kršćanske vjere. Vrativši se sa studija iz Rima kao mladi svećenik, postao je, rekao bih, svjedok socijalne ljubavi u društvu. Pomagao je nezbrinutima, obilazio grad Zagreb i pomagao ljudima koji su vrlo oskudno živjeli. Za studente je organizirao pučke kuhinje itd. Pa ga je nadbiskup i postavio za prvog predsjednika Caritasa Zagrebačke nadbiskupije i pokrenuo je čak i časopise za karitativnu djelatnost. A onda je već 28. svibnja 1934. imenovan nadbiskupom pravodijutrom s pravom nasljedstva, posvećen 24. lipnja 1934. godine i započeo sjajni apostolat, kako putem katoličke štampe, organiziranjem katoličke akcije, dakle ulogom ili usklađenim radom katoličkih laika u društvu i u crkvi. Osim toga, bio je svjestan uloge katoličke štampe, jer je znao i on reći zajedno s Pio XII. Uzalud nam i sve lijepe i velike crkve, ako nemamo dobro organizirani katolički tisak. On je prvi, evo, nakon dugo stoljeća, rekao bih, pokrenuo da se na živi jezik prevede Sveto pismo. Organizirao je 18 euharistijskih kongresa na kojem sudjelovalo i do 80.000 ljudi, čime je pokrenuo i socijalno razmišljanje, ali isto tako navikao prave vjere i, rekao bih, ulio nade u vjernike teške ekonomske krize, ali i prodora kako bezbožne komunističke ideologije, tako s druge strane nacionalsocijalističke ideologije. Zamjetljivo je u okružnicama nadbiskupa Stepinca već od 1936. nadalje, kada su prvi Židovi počeli bježati iz Poljske i Njemačke, da je nadbiskup organizirao odbor za prihvat tih ljudi i pomoć. Židovi u Zagrebu im tada nisu htjeli pomoći, bojeći se kompromitirajućeg stava. Taj stav je nadbiskup zadržao do kraja svojega života, tim prije što je za vrijeme rata doista javnost propovjedaonice u katedrali ili pred katedralom osuđivao rasnu ideologiju. Ne ulazeći sada što je učinio za spašavanje srpskog življa, njihovih episkopa, očuvanje imovine Srpske pravoslavne crkve, isto tako židovske imovine, isto tako Poljaka i njihove djece zbrinute u osobito u Crikvenici,
i drugih Roma, pa i Hrvata koji su bili nepoćudi odnošnjem u sustavu političnom. Želeo bih reći, kad sam već pred slovenskom televizijom i pred slovenskom javnošću, želeo bih reći kako je istinita riječ biskupa Držečnika, onda je bio apostolski administrator Mariborske biskupije, kad je umro nadbiskup Stepinac, njegova rečenica ime zagrebačkog nadbiskupa Alojzija Stepinca bit će zlatnim slovima upisana u povijest Mariborske biskupije. Držečnik je znao jer je bio župnik u Visokom, pomoćnik u Visokom, zajedno sa preko 500 izbjeglih slovenskih svećenika. Obično se govori da je Stepinac spasio samo slovenske svećenike. Ja mislim da bi Stepinac trebao biti, ako Židovi imaju, dodjeljuju medalju pravednika za one koji su pomagali židovskom narodu, da je Stepinac zavrijeđuje sa strane slovenskog naroda ne jedne skupine ili jedne organizacije, nego baš cijeloga naroda, jer kad je taj narod 1941. izbjegao iz Slovenije, Karitas Zagrebačke biskupije uzdržavao je preko 50.000 slovenskih izbjeglica na pojedinim mjestima koje su bila obilježena kao logori. Međutim, želio bih reći da je nadbiskup odmah zamolio biskupe i da se tako postupa tim ljudima, da se među te slovenske izbjeglice pošalju slovenski svećenički izbjeglice, da te ljude mogu pohađati, da im se omogući i zaposlenje, potrebita hrana, odjeća i sve što treba. Želio bih reći da je samo iz Mariborske biskupije izbjeglo preko 300 svećenika i 10 redovnika, sveukupno oko 601 svećenik. Od toga se u Zagrebačkoj nadbiskupiji zadržalo 300 i nadbiskup ih je u svojoj nadbiskupiji ne samo namjestio, nego ih je opskrbio da su imali i što jesti i od čega živjeti. U vezi toga doista ima, bio je oformljen i posebni odbor za zbrinjavanje slovenskih izbjeglica, bio je i čak i fond novčani za pomaganje tim ljudima. Dakle, je se radilo o jednoj izdvojenoj akciji. Isto tako bih želio reći da je uz taj karitativni vid došlo i napetost između nadbiskupa i ondašnje vlasti za vrijeme Nezavisne Države Hrvatske, koja je rad slovenskih svećenika promatrala krivim okom, možda jer su se neki politizirali, i tako optuživani su bili za takozvanu suradnju s crvenima ili s partizanima i tako dalje. Sabotirali su ondašnju vlast ili su se izjašnjavali protiv te vlasti, pa su neki šestorica svećenika nažalost ubijena, što je nadbiskup Stepinac nazvao sramot ljagom, uzmemo za logor u kojem su ubijeni. Želio bih s druge strane reći da je nadbiskup Stepinac volio Sloveniju i slovenski narod, zato što je išao u Sveti križ nad Jesenicama na odmor pod Golicu ili što bi se pojao na Triglav, nego je doista tog narodu želio u duhovnom, materijalnom i intelektualnom pogledu, družeći se sa slovenskim biskupima i slovenskim intelektualcima. Želio bih reći da je prvi kojega se zauzeo u tom vremenu progona bio Terseglav, jedan, čini mi se, ljevičar, i dakle, išao se izravno zauzimati, što su mi potvrdili i neki vjernici i svećenici nedavno u Sloveniji, koji su poznavali ljude koji su spašeni Stepinčevom intervencijom. Želio bih reći, kad je došao komunistički režim, dakle, koji nije imao ništa protiv Stepinca u prvom vremenu. Istina, Aleksandar Ranković, ministar unutarnjih poslova Jugoslavije, je 15. svibnja 1945. uputio depešu ministru unutarnjih poslova Republike Hrvatske, Savezne Republike Hrvatske, da se uhiti Stepinca, da ga se drži pod nadzorom i da mu se dokaže, pazite koji je termin, dokaže suradnja s neprijateljima naroda itd. i protudržavnu djelatnost. 28. svibnja nakon istočnog postupka gospodin Stjepan Biber napravio je zapisnik u kojem je napisao: nakon pomnog istraživanja nismo mogli naći razloge o koji bi se Stepinca moglo likvidirati. Dakle, očito je Ranković tražio da se Stepinca likvidira, ali je se uspostavilo da je spašavao Židove, Srbe, pa i neke iz naših redova. Pa stoga mi predlažemo, a da želimo, ako uspijemo, da polučimo svoj cilj, da se naša mreža
ubacio u njegovu sredinu i da ga pratimo i tako je došlo do montiranog Stepinčevog procesa. Međutim, već 4. lipnja 1945. nadbiskup Stepinac i Tito se sastali. Što je bio razlog toga sastanka? 2. lipnja Tito je pozvao k sebi dvojicu pomoćnih biskupa koji su tada upravljali od Iksalis Sevis nad biskupijom u odsutnosti nadbiskupa i šestoricu kanonika koji su predstavljali na neki način vodstvo nad biskupije i u razgovoru je zatražio da se osnuje nacionalna crkva odvojena od Rima. Biskup Salis Sevis kao predsjedavajući glavni rekao je: gospodine predsjedniče, mi o toj stvari nismo vlasni. Ili ja nisam vlastan donijeti odluku, jedini koji jest, jest naš nadbiskup, koji se nalazi, mi ne znamo niti gdje se nalazi, ni kad se vrati. I to je Tito potaklo i on 4. se susreli i tu je Tito predložio Stepincu da oni sada stvaraju južnoslavensku zajednicu naroda i da očekuje da i crkva bude slobodnija od Vatikana. Traže zapravo snimanje nacionalne crkve. Stepinac kaže: u meni se porodila misao, bili se jedna takva crkva odvojena od Petra, uopće mogla Kristovom zvati. I jasno je, to je počelo, nadbiskup Stepinac rekao: neka država povede razgovore sa Svetom Stolicom, jer je ona ima jedini subjekt koji može govoriti o formiranju crkve na jednom teritoriju. Međutim, moramo drugu stvar znati, da je u arhivu KGB-a u Moskvi sačuvana dokumentacija da sve biskupije, dakle sve mjesne crkve koje su se nalazile na području koje je osvojila ili kud je stupila Crvena armija, moraju potpasti pod moskovski patrijarhat. Ako imamo te dokumente u vidu, nam je jasno zašto su započeli progoni i zatvoreni nadbiskup u Varšavi, u Pragu, u Budimpešti, Stepinac u Zagrebu, u Lavovu i tako dalje. Dakle, radi se o jednoj drugačijoj strukturi i organizaciji katoličke crkve na ovome prostoru, čemu se onda, kad se nije uspjelo slomiti Stepinca u početku, kasnije pribjeglo preko stvaranja tako stvarnog staviškog svećeničkog udruženja Svetih Cirila i Metoda, koje je u Sloveniji našlo veliki korak, veliki korijen, duboki korijen, dok upravo stavom Stepinca i vjernog njemu episkopata i svećenstva to partija nije uspjela učiniti. Želio bih reći, kad govorimo o Stepincu, zapravo o njegovoj hrabrosti, koja je možda najjasnije izražena nakon presude. On nije branio sebe, niti je imao potrebu braniti se jer su njegova djela bila toliko bjelodana, ali je znao da stoji sučelica jednog granina koja mu smeta u stvaranju, ostvarenju njegovog komunističkog raja. Vi znate da su prvi borci, prema svjedočanstvu od prvih intelektualaca komunističke partije Jugoslavije, Ivana Supeka, kad su oni dolazili iz Sovjetskog saveza, ti prvi učenici Staljinovi, vraćali su se u Hrvatskom s jasnom odlukom da se iskorijeni nacionalna, dakle hrvatska svijest, tradicija i katolička tradicija. Očito da su oni imali pred sobom vjeru protiv Boga. Što je Stepincu bilo jasno, pa na sudu niti je branio latifundije, crkvena dobra, niti je branio nešto drugo, nego je rekao: ovo je srh naših nerazumijevanja, što ste vi iz sovjetskih udžbenika u školske knjige naše djece prepisali da Isus Krist nije postojao, da je Isus Krist izmišljena osoba, Isus Krist pripada u carstvo priča, znajte, Isus Krist je Bog, za njega smo spremni umirati svaki dan i svaki čas. Dakle, on je zastupao i tada slobodu katoličkog tiska, katoličkih odgojnih zavoda, katoličkih bolnica, križeva u učionicama, vjeronauku u školi, kršćanski brak itd. Dakle, sve ono čega je crkva ostala posve prikraćena ili što joj je sustavno oduzimano jer se nije imalo pravo na stvaranje kršćanskog javnog mnijenja. Pogotovo u to vrijeme 350 svećenika završilo je u zatvoru u Staroj Gradišti i drugdje, a 622 svećenika su bila ubijena. Dakle, to je bio, rekli bismo, pokušaj izdvojiti narod od utjecaja klera da se iskorijeni vjera kao opijum naroda. Ko to ne razumije ili ako ljudi ne gledaju taj povijesni kontekst u kojem se događa Stepinčev progon, razumljivo je
da se tu dolazi onda pitanje politike, pitanje velikosrpske politike, pitanje drugih struktura koje su na tom području djelovale. I ja ću sada reći neotpornosti Hrvatske komunističke partije da zadrži jedan stav i da zadrži svoj narod. I ja ću, evo, slovenskoj braći i vjernicima i građanima Republike Slovenije, evo, reći da se radi o jednom čovjeku koji je ne samo najsvjetliji lik crkve u Hrvata, kako ga je nazvao Ivan Pavao II, nego je baština čovječanstva, zastupnik ljudskih i božanskih prava, rijetko kada viđe na ovim prostorima. 34 osobe Župe Krava, štićenici židovskog doma Ladoslava Švarca, bivši domar i staraški domar židovske općine, osobe pučke kuhinje, židovske bogoslovne općine za prehranu, grupa kažnjenika zakladne bolnice i tako dalje, lista 12 osoba koja najviše židova, lista 56 srpske djece i tako dalje. Dakle, to su sve dokumenti i na temelju dokumenta je popis napravljen, pojedinačni, ovo nisu skupni, plus skupni. Ono što ovdje vidite sada je nekoliko primjeraka iz sudskoga stupa, sudski stup gdje je zabilježeno suđenje Stepincu, dakle to je 3800 stranica, tako su numerirane, vidite ovdje 1668 stranica, 1096 stranica. Sada vi vidite na tim stranicama, mi smo ih baš fotokopirali da se vidi u boji ovaj ne i da. Nije sada da, nema ni jedno, ovdje su svi ne. Dakle, javni tužitelj Jakov Blažević je isključio ove dokumente iz sudskog postupka. Dakle, oni nisu ni čitani, niti uzeti u obzir. A to su sve dokumente, evo vidite ovdje, na primjer, je Slovenski pokrajinski odbor za pomoć i spašavanje Slovencima, koji je Banja Luke, gdje je bio logor, oko bilo 50.000 izbjeglih Slovenaca, bilo ih je tu kod Siska, bilo ih na drugim mjestima. Vidite, gdje taj svećanik zahvaljuje nadbiskupu za pomoć, vidite, gore ne. Dakle, taj dokument uopće nije. Ali on je dio sudskog stupa, vidite, on se nalazi na 1132. stranici. Tako su svi ovi ne, ili na primjer pomoć, evo, gdje nadbiskup traži od poglavnika Pavelića, da se može omogućiti zatvorenicima u logorima pristup svećenika, njihove rodbine, i da im se bare o Božiću omogući neki paket poslati i tako dalje. Ne. Ili imate, na primjer, sada propovjedi gdje je osuđivao rasnu ideologiju, ne. I tako dalje. Onda ovdje rezolucije o židovima katolicima, i pa onda intervencije za pojedine osobe. Interesantno, vidite, ovo Milosavljević Marija, žena pravoslavca koji je pobjegao, ne, dakle, on je toj obitelj, dva put je tajnika slao i nosio, jedan put 500 kuna, drugi puta 1000 kuna, i taj se čovjek doista vratio, oni zahvaljuju, majka, dakle, žena i djeca, što im se tata i muž vratio iz logora, i taj dokument, vidite, imate gore, ne. Tako i na ovoj strani, ovo su sve popis židova, redom židova, za koje se nadbiskup zauzeo kod Pavelića. To su popisi koje, i oni su svi priloženi kao dokaz sudu. Međutim, vidite, javni tužitelj je rekao, ti dokumenti ne mogu promijeniti ništa. Dakle, i bespredmetno ih je čitati. I uopće ih nije uzeo u obzir. Tako imamo i na ovoj strani, tako redno imate. To je preko 200 dokumenata, ja sam ovdje evo stavio izbor nekoliko njih kao uzorak da se vidi. To je samo jedan dio, tako je s druge strane, imate popis svjedoka koje je obrana stavila na popis da mogu svjedočiti u prilog Stepinčeve obrane. Tu su bili Srbi, uzmimo primarius i gore iz bolnica, advokati i drugi koji su zajedno sa Stepincem tvorili jedan odbor za vrijeme Drugog svjetskog rata koji je spašavao, pomogao, pokušao spasiti, što se moglo spasiti, uzmimo ili progonjeni Srba, pojedini biskupa i tako dalje, posebno djece, ratne siročadi. To su čitavi elaborati, doktor Vidaković sačuvao, gospođa Budisavljević i tako dalje. Međutim, niti jedan od tih liječnika nije mu bilo dopušteno doći i svjedočiti, da pače izbačeni su bili iz hodnika sudnice, a neki od njih su poslije izgubili mjesto ravnateljstva u bolnicama. Dakle, to je bio jedan strašan pritisak koji mi danas teško možemo razumijeti, ali dokumenti koji su ostali govore istinito što jest. Počeli u život, a vidite, krećemo od muzeja, tako je i zamišljeno bilo,
da se vidi što je Stepinac nama danas, što je, odakle potječe veličina Stepinca. Mi Stepinca ne znamo, ne poznajemo toliko iz onih dana njegovog mirnoga rada, prije Drugog svjetskog rata. Obično ga se povezuje u sam Drugi svjetski rat, ne? Premda je njegova veličina bila u, baš u vjeri, u duhovnosti, osnivanje Euharistijskih kongresa. On je 18 Euharistijskih kongresa u svojoj biskupiji organizirao, na kojima je bilo od 25 do 50, 80 tisuća ljudi. To je bio jedan, rekli bismo, plebiscitarni katolički pokret koji je evo nekako u narodu pobudio, rekao bih, vjeru, a onda i osjećaj crkvene pripadnosti. Ovo je sada popis dokumenata koje je obrana priložila, pojedinačno navedeni, vidite sada gore, da, ne, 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 vidite, dakle, isključeni su dokumenti, vidite ih ovdje, ne, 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 ne. Dakle, ti dokumenti uopće nisu uzimani u obzir. Dakle, se dogodilo i s popisom svjedoka. Evo vidite ovdje gore, Franjo Šepera, rektor Sjemeništa, kasnije nadbiskup, ne, Desanka Štampar, Terezija Škringer, Keller, Feller i tako dalje. Svjedoci, ne, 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 ne. I oni od 48 svjedoka obrane dopustili su samo šestorici, od toj su trojica bili poniženi i izbačeni iz sudnice. A doveli su preko 60 svjedoka koji nisu uopće bili iz područja Zagrebačke nadbiskupije, niti su poznavali nadbiskupa tako da, su, da je javni tužitelj ljude poučavao ko je taj protiv koga će svjedočiti i što će svjedočiti. Dakle, to je, to je, radi toga su ovi dokumenti ovdje stavljeni. Evo, tu su svećenici koji su se potpisali i koji su govorili što je nadbiskup stvarno činio. Ovdje je naprsni križ nadbiskupa Stepinca s kojim je bio pokopan. Ali kako je to sve ležalo u toj te kućini, on nije bio uopće prepoznatljiv, on je bio sav crn, impregniran tim čudnim, rekli bismo, procesima koji su se događali. On je sada vraćen u prvotno stanje i to u fabrici Svetoga Petra u Vatikanu. Oni su ga uspjeli vratiti i malo mu nekako dati srebrnoga sjaja da se vidi. Ljudi su još tu i tamo koja zlatna, zlatni ocijaj. Evo, ostalo je, to je sačuvano kao metal. I ova krunica je ležala isto tako u toj tekućini, isto je tako u Vatikanu, fabrika Svetoga Petra ju je uspjela, ovaj, gotovo bih rekao, obnoviti. Ono što je ovdje silno važno je ova maska. Kad su nosili Stepinča lijes obdukcije ovdje iz Zagreba sa sudske medicine, kako su stražari, policija propustila, ja ne znam, dečki koji su nosili lijes, dakle, tamo vjerci koji su se našli, dakle, policija je ispustila iz ruku nošenje lijesa, oni nisu ušli na glavna vrata u crkvu, nego kroz sakristiju. Tamo je umjetnica hrvatska Mila Vod pripremila takozvanu Falerovu masu. Oni su došli u sakristiju, skinuli poklopac, ona stavila tu masu gore na njegovo lice i zapravo ovo je prvi odljesak, gotovo rekli smo posmrtni znoj Stepinčev je na ovoj maski. Poslao mu je papa Pio XII s moćima brojnih mučenika, najviše apostola, kao hrabrost da ustraje u progonstvima i da ostane vjeran sin crkve. Isto tako bih želio ovdje vam pokazati njegov brevijar. Ovaj kalež Cibori navodno je imao u Lepoglavi, ali sumnjam da bi se njime nadbiskup služio. Ali ovdje dolje je njegova knjiga gdje je svaki dan kao nadbiskup bilježio gdje je imao misu i o čemu je govorio. Čovjek iznadrednoga reda. Želio bih reći, kad na saslušanju stražara, pa i samog Josipa Manolića koji je bio odgovoran za sve svećenike po zatvorima, svi su oni govorili da se po njegovom stavu, eleganciji, dostojanstvenosti vidjelo da je čovjek izvanrednog unutarnjega i vanjskoga reda. Oni nisu znali reći, oni kažu, molio je brojanicu, hodao je s brojanicom, oni ne znaju što znači kada čovjek moli, ili što je on rekao, sve ste mi uzeli, ali ne dvije ruke, da ih kao Mojsije sklapam i dižem Bogu. Ovdje nekoliko kopija njegovih pisama i dalje su druge njegove osobne stvari i koje možete vidjeti. S
Sada bih vas zamolio da kažete našim gledateljima gdje je iz Zagreba, kod katedrale iz Stupinčevog muzeja, ova emisija i poteče nakon kratko. O muzeju samome može se reći puno lijepih stvari. Kad smo ga išli oformiti ovdje, onda se traži jedan najljepši prostor, ljudima pristup dostupan kad ulaze u katedralu i zamisao je bila da se krene upravo od ovoga prostora u kojem se nalazimo, što nama danas znači i ko jest Alojzije Stepinac. Dakle, čovjek jednog karaktera, jednog značaja, čovjek na kojega se može osloniti, kroz kojega se odčitava zraka Kristovoga svjetla. Nikad nije navlačio na sebe, nego je svim svojim radom i djelom upućivao na Krista Gospodina. Želio bih reći da smo upravo krenuli, oformili ovaj muzej na temelju njegove duhovne oporuke, u kojoj je jasno izraženo da je Bogorodica, vjera u zagovor Majke Božje, sastavnica opstanka čitavog naroda. Zatim vjernost katoličkoj crkvi, koja nije tek jedna sociološka ustanova, nego je nadnaravnoga podrijetla i sam Bog za nju jamči, a na zemlji je jamac za to jedinstvo Krist Gospodin. I u tom videu ovdje možete vidjeti upravo tu njegovu odvažnost da se brani jedinstvo crkve. Kako biste vi si zamišljate crkvu ako ona ne bi bila utemeljena na onomu kojega je Krist postavio za vidljivog gospodara svetome Petru. Tako smo ovdje krenuli od prvih njegovih slika, sa suđenja, njegov jasan stav i dokumente koji su prikazani, evo koje ste vi ovdje mogli vidjeti, obilježene, isključene dokumentacije, nije igrala jer, kako reče javni tužitelj, ona ne može promijeniti presudu. Ovdje vidite ovaj njegov crveni kardinalski grimis za njegovu vjernost prema crkvi i njegovu hrabrost u obrani Božje časti. Papa Pio XII. Ga je 12. siječnja 1953. učinio članom kardinalskog zbora. Međutim, glas se čak i te crvene boje i toga, te svile bojala se, to nije smjelo uopće dovesti u Jugoslaviji, pa je kardinal Kuharić tek 1980. kad je on kao kardinal se vratio, ovo odijelo donio kao svoje, pa je moglo prijeći granicu. Ono što bih želio evo, i slovenskoj javnosti reći, a to je da se nalazimo pred svojevrsnim svjedokom i mučenikom dva puta. Želio bih reći da je Stepinčeva smrt uzrok ne tek nekih okolnosti. Rekao je jedan političar visokog ranga, kad su Stepinca pustili iz Depoglave u Krašić, neće dugo do proljeća i nestat će. Miha Marinko, mislim da je bio Slovenac, on je takvu izjavu dao, a to on je stalno je Stepinac, nije pušten iz Lepoglave zato što bi Amerika dala Titu veliki moć što mu ga je dala poslije konformirova, nego zato što su Stepincu već počeli otjecati noge i moje problema sa želucem. Zapravo, ja sam i razgovarao s čovjekom koji je Stepincu davao toksičke substance, koje smo mi našli u njegovim kostima, zapravo je našla Kemijski institut La Sapienza u Rimu, kadmija, kroma, olova i arsena u količinama koje nadilaze uopće jednu normalu koju su ljudi onoga vremena apsorbirali. Želio bih reći i to da je za vrijeme obdukcije jedan liječnik, Hochdeutscher, dr. Peter Grünwald, kad je vidio da će svi organi biti uništeni, izuzeo srce da ga sačuva kao relikviju u Hrvatskom narodu i Zagrebačkoj nadbiskupiji. Kad je UDBA saznala da je srce izuzeto, došla je ovamo u nadbiskupski dvor, zaplijenila i spalila ga je UDBAškoj ambulanti u Šarengradskoj ulici ovdje u Zagrebu. A u Stepinčevo tijelo ubačeno je prema zapisniku 12 litara karbokiseline i formalina, mi zapravo ne znamo što, ali mi smo našli 1993. prigodom ekshumacije posve uništeno tijelo. Da se, ja mislim, to sam uvjerenja i dan danas, sakriju tragovi trovanja, međutim, ipak su oni ostali sačuvani. Tako da smo mi uspjeli složiti jedan krasni skelet koji smo srebrnim žicama u znak naše ljubavi lijepo posložili i stavili u kristalni lijes, evo u novi grob, moćnik u katedrali,
koji je objekt zapravo kamo narod dolazi i osjeća tu blizinu neuništive Stepinčeve ljubavi. Jer, kako reče kardinal Kuharić, njegovim prisutnošću ova zemlja postala jača u kojoj počiva. A zapravo se događa ono što su novine pisale prigodom Stepinčeve smrti za života, Tito se boji više mrtvoga nego živoga Stepinca. I to se događalo. Mi imamo čitave zapisnike, srećom Hrvatska država kad je nastupila, ustupila nam je dokumentaciju Jugoslavenske tajne policije, iz koje se vidjelo da su oni svaki dan čučali ovdje na grobu, bilježili koliko ljudi došlo, tko je došao, kakav cvijet donio, koje svijeću zapali. Tako da vi možete ex libris persecutorum zapravo vidjeti zloću i mržnju progonitelja koja je trajala desetljećima, evo, do uspostavljene ove Slobodne Republike Hrvatske. I ja danas, evo ovdje kad stojim pred vama, puno je odgovornosti i postupka za Stepinčevo proglašenje svetim, želio bih reći da se ja radi o čovjeku, o kršćanu, o sljedbeniku Krista Gospodina, koji je na čast ne samo katoličkoj crkvi, nego ljudskom rodu. Kako je vas dobro zvanje kod vas u Hrvatskoj? Pa evo, baš sinoć je u našoj kapeli, ovdje u nadbiskupiji, 28 bogoslova primilo službe lektorata i akolitata. Može se vidjeti da su gotovo sve biskupije zaredile po nekoliko đakona ove jeseni i da se očekuje jedan lijepi broj mladomisnika. Ima biskupija koje imaju možda manjak zvanja, ali ima, najveći dio biskupija još uvijek pokriva ljudskim snagama, rekli bismo, po svećenicima kojih ima. Evo, mislim da bi redovnici su nešto lošije stoje, posebno ženske družbe, ali što je zanimljivo, strogi redovi karmeličanke, benediktinke imaju zvanja. To je isto pokazatelj da u ovoj godini redovnika svi zajedno moramo postati bolji kvasac društva i da se preko nas jače ili snažnije prikaže ili očituje evanđelje. Sa nama su tudi gledatelji koji još nisu upoznani Božju ljubav. Što znači moliti za duhovni poziv? Crkva, velim, već sam spomenuo, to je u duhu Stepinčevog, nauka nije naravna ustanova, niti sociološka ustanova, niti Caritas. Nego oni koji Bog zove, zvanje je uvijek Boži dar, dakle za izgradnju kraljevstva Božega koje raste, moramo toga biti svjesni da Isus nije govorio pompoznoj crkvi, niti nekoj velikoj crkvi, i sam je krenuo iz Betlehema, krenuo je iz neznatnosti, iz zabačenosti, rekli bismo da raste kao znogorušićino. Tako ni crkva koja neće kroz pompoznost dokazati svoj pravi značaj, nego kroz namještaj, dakle, ako usvoji Isusova načela, samo su dva na kraju sažeta, ljubi Boga svim srcem svojim, svim umom svojim i svim razumom svojim, Bog, i drugo je bližnji tvoj, a bližnjega kao sebe samoga. I to je sva stvarnost kršćanstva. Ovo nadogradnje kasnije mogu ići i dobre su, ali, kaže Isus, ako ne vidiš brata pokraj sebe, kako ćeš moći po Bogu govoriti? Kako vi vidite blaženog Alojza Stepinca kao svećenika? Pa, rekao bih, od početka imao je veliko poštovanje prema svećeničkom pozivu i radi toga se nije lako odlučivao za svećeništvo jer je mislio, ne znam da li ću moći izvršiti misiju koja mi po svetom redu dolazi, a savlažnjavati narod ne bih htio. Bolje ne biti svećenik nego savlažnjavati. Želio bih reći jedna njegova crta koja je prepoznatljiva iz pisma koje je poslao s kolegama u Germanikum u Rim, Germanikum Hungarikum, zavod za svećenike iz naših područja koji su tamo boravili, kad se vratio u Zagreb kao mladi svećenik, imali raja na zemlji, toga svećenik i vijek nalaze u žrtvi svete mise. Izvanredan euharistijski prožečaj, nećemo sada dirati marijansku dimenziju jer je on Majci Božoj zahvalio za svoju materinsku zaštitu kroz cijeli život, ali ovaj euharistijski je nevjerojatno jasan. Bilo kroz materijalnu pričest, bilo kroz duhovnu pričest i ukrašiti u vrijeme služajstva i žestokoga progona,
kad mu je liječnik savjetovao preko župnika da je bilo dobro da si za smirenje, olakšanje kupi televizor, razbi brigu, kaže nadbiskup velečasni, imam Isusa u svetom hraništu. Imati i držati se dragoga Isusa, što nam drugo treba? S Isusom se sve može. Tko se lovi, prihvaća stvorenje, propast će s njime. Tko se drži bi Boga, kraljevat će s njime. A svećeničko zvanje je kraljevanje Isusovom ljubavlju. Zato govoriti o svećeništvu Stepinčevom, reći ću vam što mnogi, pa i čak i povjesničari žele biti istinoljubivi i objektivni, nažalost nisu. Stepinčev stav protiv politiziranja svećeništva, protiv uključivanja svećeništva u bilo u stranačke aktivnosti, bilo u politički život, on je izdao 4 okružnice kojima je izričito to svećenicima zabranio. Za vrijeme Drugoga svjetskog rata on je nekoliko svećenika isključio iz službe i uopće ni zabranio im je djelovati na području Zagrebačke biskupije jer nisu bili u skladu onoga reda koji je primjeren svećeničkom staležu. Dakle, mi stojimo pred čovjekom koji je bio jasan ne samo u načelima, nego i svojom pobožnošću. Sjećam se jednog Isusovca svećenika Ivana Fučeka, koji je bio profesor na Gregorijani, jedan ugledan svećenik koji je rekao i ministrirao sam i gledao sam ga kako on slavi misu i u meni se porodio isti ideal biti kao on. Dakle, način slavljenja Euharistije, na sveti način sveto činiti. A onda jedno oduševljenje koje je on ostavljao na taj svijet. Reći ću vam da župa Krašić do danas ima 12 živih svećenika, u to vrijeme imala puno bogoslova i sjemeništaca, jer je on zračio vjerom i ljubavlju. Pa evo, želio bih možda da je u Slovenskoj crkvi zavlada jedno takvo raspoloženje plodnoga tla za duhovna i svećenička zvanja. Mi možemo biti zastrašeni jednom pojavom materijalizma oko nas, ali dok god u srcu bude prožimano evanđeoskim sadržajima, ono se ne može osušiti. Ovo ste vrlo lijepo kazali. Kakve su pa vaše uspomene na susret sa papom svetim Ivanom Pavlom II? Pa, moja je služba bila takova da sam bio često puta s njime u doticaju. Pratio sam ih sa distance, izbliže ga i znam kako je pozorno pratio i poznavao prilike i u hrvatskom narodu i u slovenskom narodu. Njegova blizina tim ljudima, njegova odgovornost za taj svijet, mi govorimo što je učinio za solidarnost i Poljsku i za rušenje Berlinskog zida, ali zapravo bez tog njegove upornog ponavljanja pred svjetskom javnošću na audijencijama glede ljudskih prava, što znači jedna diktatura kao što je onda bila ideologije, sile, partije, zagušenje temeljnih ljudskih prava, to je nešto veličanstveno. Osim toga, gledajući na samog blaženog Stepinca, on je stvari jako dobro poznavao, pratio, i čak se sjećam, u 2 navrata je on suca delegata iznimno poslao da sasluša neke svjedoke da bude cjelovita istina o Stepincu sačuvana. Želio bih reći da je imao pozornost na ovo područje suživota kako religioznog, tako i nacionalnih, dakle interkultura i religioznoga, i gdje je ovdje u Zagrebu, kad je došao 1994. i hrvatskim katolicima i svim građanima Republike Hrvatske, ali i svim stanovnicima ovoga dijela Europe, pokušao prenijeti onu radost, onaj mir koji proizlazi iz praštanja i građenja suživota. Želio bih vam reći da je tu Stepinac bio neumoljiv. Od 1100 sačuvanih njegovih pisama, u 900 se nalazi njegova primjedba moramo moliti za svoje progonitelje. Mi njih ne smijemo mrziti. Dužni smo za njih moliti, jer inače ne bismo bili slični Kristu koji iz križa moli Oče, oprosti me, ne znaju što čine. Dakle, Ivan Pavao II. Je izvanredno prepoznao tu Stepinčevu veličinu i zato je i kod obreda proglašenja blaženim istaknuo.
Želio bih reći, kad je već beatifikacija bila u pitanju, da bi ona došla po mučeničkoj strani, ali da bi ona bila došla i obzirom na vrline, kako je rekao prelat teolog kongregacije, ne sue virtu brilano come in sole, po arrivarci alla beatificazione per l'autostrada. Dakle, njegove vrline sjaju poput sunca, može po krepostima, po autoceste, dakle širokim cestom, doći do proglašenja blaženim. Dakle, kontroverzije koje se stvaraju dolaze iz krugova koji jednostavno žele oduzeti katoličkoj crkvi onu njezinu ulogu koju je u Drugom svjetskom ratu imala na određenim prostorima, sjajnu, na određenu možda ne toliko zauzeto, javno izrečeno, ali sve ima svoje opravdanje. Mi ne možemo uzeti generalni stav što se događalo u Nizozemskoj, u Italiji, što se događalo na ovim prostorima, ali kad već ovdje govorim, onda bih evo, želio i slovensku javnost, posebno intelektualce i istraživače, zamoliti da ođu u Ženevu i pogledaju arhivu Međunarodnog Crvenog križa, koji nije znao kako bi i s kime bi ovdje pružio pomoć narodu, jedinu koji jest zagrebački nadbiskup Alojzije Stepinac. I onda su ti ljudi dolazili kao humanitarci, a poslije su onda sad govore, je Stepinac je primio agente, Stepinac je primao špijune, ko je god došao, nadbiskup je primio. Dakle, jedna zla interpretacija, a želio bih ovo reći, a Međunarodni Crveni križ je objavio skupine tih dokumenata Stepinčevo ime svega u jednoj maloj bilješci. Umjesto da bude gotovo u svakoj knjizi bar desetak bilježaka vizavi onoga što je Stepinac učinio kao pomoć Međunarodnom Crvenom križu, da se ta pomoć može razdijeliti na ovome području bez obzira na vjersku ili nacionalnu pripadnost. Zagrebačke metropolije, da se organiziraju molitve i hodočašća na mjesta posebno povezana sa životom, djelovanjem i trpljenjem blaženog Alojzija Stepinca, s ciljem što skorije njegove kanonizacije, naš maksimirsko-trnjanski dekanat danas hodočasti u ovu prvostolnicu, majku svih naših crkava, Stepinčevu katedralu. Mjesto dakle još i danas tako snažno odzvanja njegov glas i njegov zov. Mjesto gdje njegovi zemni ostaci čekaju zoru svoje proslave, uskrsnuću na kraju vremena. Ovdje smo i svih župa našega dekanata.
dragi davatelji blaženog Alojzija Stepinca. Pjesnik Anton Gustav Matoš ispjevao je stih u katedralu kad su teške noći na Banov grob zna neka žena doći s teškim križem cijele jedne nacije. Vi, župljani župa Maksimirsko-Trnjanskog dekanata, niste danas došli u katedralu u teškim danima recesijske galame i u mračnim događajima sudbonosnima za hrvatsku budućnost na Banov grob. Na grob hrvatskog bana Tome Bakača, nego na grob velikana, mučenika, duhovnog pastira, vođe i učitelja blaženog Alojzija Stepinca. Tako smo i mi predstavljeni ne samo u Matoševoj nepoznatoj ženi, nego u nepreglednim kolonama molitelja koji na Stepinčevu grobu traže utjehu za nošenje svoga životnoga križa i tjeskobu za sudbinu cijele naše nacije. Vi, braćo i sestre, dolazite ponajviše iz župa koje je blaženi Alojzije utemeljio s ciljem da spasi od propasti katolički živanj, koji bi, ako se crkva ne zauzme za njega pravodobno, mogao otići u koje kakve vode u ovo doba sve većeg bezboštva. U govoru prigodom otvaranja nove župe svetoga Jeronima 3. siječnja 1937. potaknuo je vjernike na pravi kršćanski život, na vjernost, odanost i poslušnost crkvi katoličkoj od koje vjernike nastoje odvući bezbožne ideologije i vjerske sekte. Prigodom blagoslova zastave hrvatskih katoličkih muževa u župi Svetog Petra 18. travnja 1937. reče: katolicima danas fali junaštvo i odvažnost u ispovjedanju svete Kristove vjere. Vi, muževi, budite u tome odvažni. Budite uvijek i na svakom mjestu pravi sinovi crkve. Budite pravi katolički muževi i u obiteljima svojima i u javnome životu. U obiteljima svijetlite svojim dobrim primjerom. Budite muževi ne na jeziku, nego na djelu. Treba li dati drugima u obitelji primjer kako treba moliti, kako treba polaziti k stolu Gospodnjem, kako treba živjeti kršćanskim životom, tad u prvom redu vi, muževi i mladići, treba da prednjačite i budete svjetlo drugima. Bio je naš Alojzija osvjedočen da vjera nije kabanica koju se može okretati prema volji i političkim prilikama. U propovjedi u svetištu naše Gospe Lurdske 31. svibnja 1938. reče: griješnici smo i potrebna nam je pomoć, a sila koja nas najuspješnije može zagovarati pred Bogom jest Majka Božja. Ona je zaštitnica i pojedincima i obiteljima. Majka Božja je zaštitnica i cijelom našem hrvatskom narodu. Narod neće propasti dok bude imao u nju vjere. Njezin zagovor neka vas štiti i molite da hrvatski narod bude Božji i Mariji. To su poruke ljubavi prema Bogu i čovjeku, neprolazne poruke za opstanak hrvatskog naroda. Takav je blaženi Stepinac bio za života, predan za Božju stvar i spasenje besmrtnih duša. Takav je i sada u vječnosti. Kardinal Franjo Kuharić je o 20. obljetnici njegove smrti rekao: s njegovim grobom postaje jača zemlja u kojoj počiva.
a jačina te zemlje ne dolazi samo od njezinih prirodnih bogatstava, nego od Božje blizine i Božjega blagoslova. Ovo je mjesto tom Božjom snagom opremljeno baš zato da bude mjesto nade i utjehe putničkom vjerničkom narodu, mjesto utjehe posustanim ljudima uslijed dnevnih muka, da bude potpora obespravljenima uslijed tlake i novoga oblika ropstva, jer će Božja ruka stići svakoga koji tlači siromaha i udovicu. Danas crkva u kalendaru spominje svetu Luciju. Ona nas upućuje na istinitost Božje riječi koju nam navijesti u prvom čitanju mudri Sirah. Blago onomu koji ćete vidjeti i onima koji su usnuli u ljubavi, jer i mi ćemo posjedovati život. Lucija dolaze od latinske riječi lux, svjetlo. U početku reče Bog, neka bude svjetlo. Neka bude čovjek, neka se rađa život da čovjek bude Božje svjetlo u svijetu. Mi to svjetlost Božju u ovom hramu, u našoj zagrebačkoj prvostolnici još snažnije upijamo pokraj sunca što ga predstavlja najsvjetliji lik crkve u Hrvata, naš nadbiskup i kardinal Blaženi Alojzije Stepinac. Svjetlo Kristovo sija u progonstvima po svjedočanstvu njegovih svjedoka. Lucija za vrijeme cara Dioklecijana iskopali joj oči jer je ljubila više Krista nego lažnu ljubav. Nažalost, danas pokraj nas, a možda smo i mi sami takvi, ljudi imaju oči, ali ne vide Božje svjetlo. Blaženi Alojzije je često ponavljao riječi kardinala Faulhabera, gdje god se u čovjekovom životu pojavi zraka svjetla, sunčane zrake iz majčina srca, sunčane zrake iz spasiteljeva srca, sva svjetla što se izmjenjuju od krsne do smrtne svijeće, sve dok ne zasvjetli vječno svjetlo, sve svjetlo iz Božjih očiju. Za njega je ta svijeća bila simbol nadnaravnog svjetla vjere za koju se on trajno borio do samoga kraja života i simbol nade da će se njezina vatra ubrzo pretvoriti u veliko nebesko svjetlo koje se nikada neće ugasiti. On je svoju smrtnu svijeću blagoslovio u liturgijskoj svečanosti kad se crkva spominje molitve starca Šimuna: sad otpuštaš slugu svoga gospodine u miru jer je ugledao Krista, svjetlo na prosvjetljenje naroda. I umro je držeći goruću svijeću u ruci i ponavljajući riječi molitve: blagoslovljeno ime Božje. Fiat voluntas tua, Oče, budi volja Tvoja. Draga braćo i sestre, u ovoj katedrali je blaženi Stepinac združen sa svojim Bogom ostvario najsjajniju stranicu svoje pastirske službe. Božim svjetlom čiste savjesti stajao je u sudnici, nepokolebiv u Lepoglavi, bio mučenički svjedok u Krašiću. Ali ovdje on je svoju zaručnicu, crkvu zagrebačku, zaodjenuo u neuništivu ljepotu vjernosti i čistoće. Svjetlo koje nije mogla oblatiti klevetnička i bezbožna hajka na njegovu osobu, niti poništiti lažna historiografija. Ovdje je on postao svjedok ljudskih prava, zastupajući ih pred Karađorđevim orlovima, pred mišicom crnom, zelenom i crvenom. Tu je on više puta ponovio znane nam biblijske riječi:
ko dirne čovjeka ili mjesto gdje se narod Bogu moli, dira samu zjenicu Božjega oka. Stići će ga kazna Božja, sudit će mu ruka Božja. Baš mi je drago što su ovdje među nama predstavnici slovenske televizije, a on je slovenskim vjernicima, ne samo katolicima, nego izbjeglim Slovencima, njih preko 50.000 samo smještenima pokrebanja Luke omogućio i smještaj i hranu i odjeću. Ovdje, u ovom hramu slave Božije, naš se uzor i pastir Alojzije jačao na stolu riječi Božije, na stolu tijela i krvi Kristove i njima ojačan, postao neoboriv pred silnicima ovoga svijeta. Oni su naizgled prividno i privremeno mogli skršiti njegovo tijelo, ali nisu mogli slomiti njegov duh. Naime, na Alojziju je bila očita sila Boga Duha Svetoga. Stoga su svi oni koji se pravoga Boga nisu bojali, koji su strepili pred pijunima i špijunima partije, te u ime zloga sve poduzimali da slome i u ponor bezboštva strovale Isusove učenike, postali dio prošlosti koja se rasplinula u prašinu srušenoga Berlinskog zida. Istina, ta prašina još grize oči, još želi drmati svijetom i savjestima, ali je i naša današnja molitva u samostalnoj državi Hrvatskoj svojevrsni dokaz da je progonjeni postao sudac svojim progoniteljima. Blaženi naš Alojzije svesrdno je ponavljao, ko se Boga boji, ne treba strepiti pred ljudima. Samo Bog je velik i crkva njegova. Kad bismo izdali obraz, popljuvali svoju crkvu, gdje bi bila naša vjera? Bili bismo najbjedniji među sinovima ljudskim. Ako treba za čast Božju trpjeti, trpjet ćemo. Ako u zatvor idemo, ako na križ, neka nas razapinje. Ako u smrt, dragovoljno. Od Golgote do uskrsnuća, tek je zraka uskrsnog jutra. Dragi štovatelji blaženog Stepinca, čuli smo Isusovu riječ u Evanđelju, kako njegovi suvremenici nisu upoznali proroke, ni starozavjetnog proroka Iliju, već učiniše s njim što im se prohtjelo. Tako je i sinu čovječjemu trpjeti od njih. Naš blaženi Stepinac trpio je i umro za Isusa. Izvršio je ono što je, poput svete Lucije, pred tiraninom komunističke strahovlade hrabro ispovjedio. U školskim udžbenicima službeno tvrdite protiv svih dokaza povijesti da Isus Krist nije postojao. Znajte, Isus Krist je Bog. Za njega smo spremni umirati svaki dan i svaki čas. A danas je nauka to da on uopće nije postojao. Kad bi se koji profesor usudio učiti protivno, mogao bi se sigurno nadati da će izletjeti iz škole. Ja kažem, gospodine državni tužioče, da uz ovakove uvjete nije crkva slobodna, nego će za kratko vrijeme biti istrijebljena. Premda je uništeno Stepinčevo srce, uspomena na nj nije iskorijenjena iz našega srca. Naime, u grobu blaženoga Alojzija Stepinca nije sahranjeno njegovo srce. Ona je dobrotom jednog liječnika izuzeto za vrijeme obdukcije i od uništenja spašeno i kao relikvija predano Zagrebačkoj nadbiskupiji, ali ga je jugoslavenska tajna policija pod prijetnjom zaplijenila i uništila.
Mržnja komunističkog režima protiv nadbiskupa Stepinca prepoznatljiva i po uništenju njegova mrtvog tijela koje nije u cijelosti sačuvano, premda je Ministarstvo unutarnjih poslova jamčilo da je tijelo balsamirano. Nažalost, nađeno je posve uništeno i ležalo je u tekućini navodnom konzervansu. Taj zločin nad mrtvim tijelom odjek je mržnje bezbožnih vlastodržaca prema hrabrom pastiru katoličke crkve. Dok je režim čvrsto ustrajao da se kardinal Stepinac pokupa u Krašiću, u mjestu izdržavanja kazne, na sjednici vlade, prema specijalnim informacijama koje je postulaturi za proglašenje blaženim i svetim kardinala Stepinca, 9. travnja 1993. proslijedila služba za zaštitu ustavnog poretka Republike Hrvatske, predsjednik vlade dr. Vladimir Bakarić je rekao pokopat ga da mu se zagrob ne zna. Unatoč zločine prijatelja, Božji narod na Stepinčevom grobu uči i usvaja evanđeoske vrijednosti. Istodobno je Bog od vjerničkog mnoštva na njegov grob uspaničio vodstvo partije i ona je svaki dan slala i zaslanike koji su bilježili imena i broj ljudi koji su posjetili ovaj častan grob i događanja na njemu i oko njega. Tako iz zapisa tajne policije doznajemo glas svetosti i milost mučeništva kojom je proslavljen nadbiskup i kardinal Stepinac. Vama, braćo i sestre, po prvi puta povjeravam, jer držim istinitom vašu vjeru i časno vas zakorače danas na ovaj grob. Izvjestitelj MG je 23. prosinca 1960. zapisao: nije bila rijetkost da su svećenici i bogoslovi koji su vodili nadzor kidali latice cvijeća koje se nalazilo na grobu Stepinca i dijelili ih kao relikviju vjerskim sljedbenicima. Prigodom završetka zagrebačkog hodočašća u Mariji Bistrici u mimohodu oko groba učestvovalo je oko 5000 vjerskih sljedbenika. O tu rijeku štovatelja razbila se sila koja je htjela spriječiti štovanje junačkog ispovjedaoca vjere blaženog Alojzija Stepinca. O ludosti ljudske, kako se ufaš boriti protiv Boga? S pravom te je blaženi Alojzije prokazao riječima da si pljeva i prašina koja će nestati na vjetrometini povijesti, a Bog naš kraljevat će do vijeka. Dakle, ex libris persecutorum, iz knjige progonitelja znamo koliki je strah zavladao u redovima bezbožnog režima pred neumornim Stepinčevim duhom koji je prema riječima pape Ivana 23. svetoga već razvio svoju zaštitu nad cijelim kardinalskim zborom kojemu služi na osobito čast kao i nad cijelom crkvom i cijelom njegovom domovinom. Stoga naš pohod blaženikov u grob i molitva na njemu je iskaz osobite naše zahvalnosti za hrabru ispovijest vjere i ljubav prema Bogu sve do prolijevanja krvi. Istodobno je taj naš pohod svjedočanstvo o istinoljubivosti junačkog pastira koji je zagledan u križ Krista Spasitelja, neustrašivo zastupao pravdu i osuđivao nepravdu, imajući na pameti riječi kojima je učio i hrabrio Božji narod povjeren njegovoj duhovnoj brizi. Stojimo, braćo i sestre, čvrsto do kraja života u svoju crkvu kako nam je Krist ostavio.
od svog osnutka ona sjaji kao sjajno sunce na nebu i sjatit će do kraja. A veli neka njemačka poslovica, wer die Sonne hat, braucht nicht nach den Sternen zu fragen. Ko ima sunce, ne treba se okretati za zvijezdama, najmanje pak za crvenima. Braćo i sestre, ne propustimo uočiti na blaženikovu grobu natpis: ljubiti pravdu, a mrziti nepravdu, to je moje načelo, a u ljubavi hrvatskoga naroda ne dam se od nikoga natkriniti. U tim riječima sadržano je usklađeno bogoljublje i rodoljublje koje je naš Alojzije protumačio ovim riječima: ljubav k narodu svome i ljubav prema vjeri, dvije su rođene sestrice koje imaju istog oca, Boga. I kao što Bog ne može sam sebi protusloviti, tako niti pravo shvaćena ljubav prema narodu svome ne može nikad doći u sukob s vjerom katoličkom. Zar nam ne dokazuje toga sam Krist Gospodin, koji je tako iskreno ljubio narod svoj izabrani? Blaženi Alojzije je branio pravo hrvatskog naroda na njegovu državu i to je razlog protivljenju koje se zadnjih mjeseci čuje s nekih strana protiv njegova proglašenja svetim. To su balvani mržnje kojima se želi spriječiti istina o čestitosti blaženog Alojzija Stepinca, najsvjetlijeg lika crkve u Hrvatu. Kako je to bijedno politiziranje sučelici Stepinčeve jasne vizije da slavno u slobodnom narodu može biti slobodna katolička crkva. A te slobode nema bez naroda u vlastitoj državi. Otuda bolje shvaćamo istinitost njegovih riječi da se narod i domovina ne prodaju, ne izdaju, ne otuđuju ni novcem ni krvlju nerođenih. Svojim stavom postojao je temelj istinskoj ljubavi i prema Bogu i prema narodu iz kojega je nikao, rekavši: mnogo se istina govori o ljubavi prema narodu, ali nerijetko govore o njoj samo zato što koristi njihovom džepu. Drugi opet zato da lakše pokriju razne prljavštine. Treći zato što su željni slave. No za uvjerenog katolika ljubav prema narodu nije predmet trgovine ni za novac, ni za slavu, nego je ona moralna i etička dužnost. Blaženi naš Alojzije, mi ti obećavamo da ćemo ti dolaziti i u buduće, makar nas i danas prozivali radi ljubavi prema Isusu i križu njegovom. Neće nas zaplašiti ni mogućnosti da nas slikaju i ne zapisuju da smo se ovdje molili i tebi se poklonili. Odlazeći iz ovoga svijeta, blaženi Alojzije, zamolio nas je ovo: ostanite, dragi moji vjernici, do groba vjerni katoličkoj crkvi. Sjetite se katkada u molitvama i meni, svoga pastira u teškim vremenima, da mi Bog bude milostiv. Ja se nadam da će mi milosrdni Isus dati milost da mogu uvijek u nebu moliti za sve vas, dok bude svijeta i trajala naša biskupija, da svi prispijete k cilju za koji vas je Bog stvorio. Zar ne, braćo i sestre, mi i danas s ponosom i radosno vršimo želju našega blaženika, iščekujući slavni dan u koji će on biti proglašen svecem katoličke crkve i svih koji u Krista vjeruju, uresom ljudskoga roda i zaštitnikom hrvatskog naroda. Budimo dostojni toga dara. Pripremajmo se za njim praktičnim životom po načelima kršćanske vjere.
Amen. Ja bi gledatelje povabio kada dolaze u Zagreb da posjete katedralu, vaš lijep mozaik, pa će još toga još više vidjeti nego možemo u emisiji kazati. Što bi položili na srce našim gledateljima u kraju ove vrlo, vrlo zanimljive emisije? Pa ja bih, evo, ja sam često u Sloveniji, ne samo da me privlači kao zemlja prirodnih ljepota, nego srdačnih ljudi i rekao bi snažne kršćanske katoličke baštine. Evo ima nekoliko i samostana i burgova, gradova i cjelina čak rekao bih urbanih koje zavrijeđuju pozornost, ali ponajprije će se razumjeti ako se zna ono zbog čega su građani. A građani su najčešće da budu grad na gori, da objavljuju kršćansku viziju svijeta i života. Pa bi želio da svaki evo, slovenski vjernik, vjernik katolik, kršćanin, ali i svaki građanin Slovenije znade poštivati to nasljeđe. Bilo bi mi žao ako bi slovenski narod osjetio da je slabašan ili preslab zanositi tako snažno kulturno i katoličko nasljeđe kakovo je primio od svojih pradjedova i od svojih očeva. Dakle, to je prva poruka. Stepinac je jedan put rekao, vjera nije kabanica koju možeš okretati prema političkim prilikama. Dakle, živjeti u skladu vjere, prema načelima vjere, ne stidjeti se svoje vjere. Želio bih reći, družina je na slovenskom izdala jednu moju knjigu, Svjetlo Stepinac, svjetlo na putu života. Pa evo preporučam da možda ljudi nešto i pročitaju na te teme, da se ide na izvore. Mi često puta imamo samo interpretaciju povijesti prema željama ili određenih stranaka ili određenih političkih silnika. Povijest mora biti istinita, objektivna i pravedna na kraju krajeva i ja se nadam da će Stepinčeva kanonizacija tome pridonijeti. A evo pozivam da slovenski katolici i vjernici iz Slovenije shvate da su Hrvati i Slovenci ušli u 20. stoljeće ruku pod ruku zajedno. Slovenija docet, Hrvatska docet, bilo na euharistijskom pogledu, bilo na osnivanju ordovskih katoličkih laičkih organizacija, bilo u slozi biskupa, mjesnih ordinarija, svećenika, mladih koji su se posjećivali, bilo organizacija velikih katoličkih međunarodnih kongresa na kojima se sudjelovalo. Dakle, jedno područje koje nije poznavalo neke prirodne granice jezika ili čega, jer katolička crkva prelazi sve granice i zidove. Pa bih želio da to prijateljstvo koje se ovo pokušava nekako oživjeti hodočašćem u Marijanska svetišta u novije vrijeme, evo da shvatimo da imamo iste korijene, ali onda i isti cilj, jer kako reče blaženi Stepinac, na zemlji sve prestaje, nebo ostaje. I Hrvati i Slovenci smo braća u Kristu, jes bi se vam iz srca zahvalio u svoje ime, u ime naših cijenih gledatelja, za riječi koje ste podijelili sa nama, sa mislima. Sad riječ je vjerojatno sa moje strane, hvala premalo. Neka vam dobri Bog naplati za sve dobro što radite ljudima i ih osvješćate i ako Bog da, pa se možda i vidimo na nebu. Hvala lijepo. Ne samo na nebu, prije toga na Stepinčevoj kanonizaciji, a vi imate u Sloveniji sjajnih kandidata za čast oltara. Ja sam čak na nekim kauzama imao prilike barem priviriti, posavjetovati, pa se nadam da ću rado doći u Sloveniju iz toga naslova. Uvijek ste dobrodošli. I poslovili se pa budemo sa Hvaljen Isusi Marija. Hvaljen Isusi Marija. I lijep pozdrav sve gledatelje i želim sve dobro. Hvala.